Naša divna mlada sugrađanka Tamara Rađenović od Budve preko Podgorice, Ljubljane do Londona. Moj put je tekao dosta dinamično i svako svoje vrijeme od srednje škole do sada sam zaista investirala u profesiju koju najviše na svijetu volim. I počela sam prvo sa srednjom muzičkom školom Vasa Pavić, koju sam završila za 3 godine. Zatim sam nastavila obrazovanje na konzervatoriju u Ljubljani, radeći sa mojom dragom Editom Garčević. I nakon veoma zahtjevne audicije u Londonu za Royal College of Music, nastavila sam svoje studije u Londonu, gdje sam diplomirala prije mjesec dana. Diplomirala na kom odsjeku? Za solo pjevanje. London je bio do sada jedna velika životna škola za mene. Osim toga što sam imala priliku da radim sa svjetskim umjetnicima, svjetskim dirigentima, svjetskim operskim umjetnicima, naučila sam kako je to živjeti u velikom gradu, kako je sarađivati sa ljudima sa svih strana svijeta. London je, i moj koledž je bio jako zahtjevan, bio je veliki izazov doći iz Crne Gore, iz tako malog mjesta i sarađivati i raditi sa tako velikim umjetnicima i pritom nekako vjerovati u sebe da ste na tom nivou pored svih tih dobro izabranih umjetnika iz cijelog svijeta. Moram da napomenem da na mom odsjeku je samo 8 mladih umjetnika i da sam ja jedina strankinja na mom odsjeku, da je bilo 1000 kandidata na audiciji, tako da je to zaista jedna velika čast za mene bila. Moji nastupi u Londonu su isto tako bili velika škola u svakom pogledu. Imali smo priliku da radimo na raznim operskim ulogama koji su bili dio opera scenes performansa kao na početku naše karijere. Radili smo dijelove iz opera i to je bilo sve jako zanimljivo raditi sa kostimografima, sa ljudima iz stage direktorima, sa različitim dirigentima koji sarađuju sa Royal Opera House. I imali smo razne master klasove sa renoviranim umjetnicima kao Kiri Tekanava, kao sva svjetska imena više. Radili smo sa raznim dirigentima kao što je Bernard Haitink, kao što je Ashkenazi, čuveni ruski dirigent. I eto, to su bile neke od stvari koje su definitivno obilježile moje studije. Montserrat Caballé sam počela da radim od 2014. godine, kad sam bila učesnica njenog master klasa u Saragosi, nakon čega sam izabrana da pjevam za njen gala koncert. Bila sam izabrana 2014. i 2015. I bila sam najmlađi umjetnik na njenim koncertima. To je bilo stvarno jedno nezamjenjivo iskustvo. Nakon toga sam počela da sarađujem sa Montserrat, gdje imam i sa njom imam časove u Barceloni s vremena na vrijeme i ona me definitivno usmjerava kako da radim na svim ulogama koje spremam, kako da radim na ulozi koju sam spremala za Italiju, gdje sam imala debut na Siciliji u ulozi Mimi u operi Boemi od Puccinija. I to je bilo jako uspješno i jedno divno iskustvo. Radila sam sa umjetnicima iz 34 države. Bili smo pripremljeni od strane ljudi iz Royal Opera House i Metropolitana. To su bili dirigenti koji sarađuju sa tim velikim operskim kućama i koji su nam dali smjernice kako da nastupimo i kako da spremimo svoje uloge.
Ja definitivno sada stavljam na prvo mjesto nastup na Siciliji. To je to, krem de la krem naše profesije i poznajem većinu operske scene upravo zahvaljujući ovim velikim, ovakvim projektima. Ja treba da počnem svoje master studije sada od septembra i radujem se. Apsolutno navijam za sve projekte koji se dešavaju u Crnoj Gori i bila bi mi izuzetna čast da se uskoro predstavim crnogorskoj publici. Koliko tebi Budva znači? Jako je teško živjeti u inostranstvu, ali je najljepše doći kući.